Poštovani gledatelji, dobro večer, dobrodošli u još jedan pressing. Afere u zdravstvu sustižu jedna drugu. Ravnatelj bolnice koji dobro radi smijenjen je zbog politike, a zamjenica ravnatelja druge bolnice koja je imala fizički sukob na poslu je zaštićena politički. Liječnici i medicinsko osoblje nastavljaju sreću tražiti na zapadu. Bolnice grcaju u dugovima. Liste čekanja su takve da oni koji mogu pregled obavljaju kod privatnika, a oni koji ne mogu prepušteni su sudbini. Večerašnji pressing bavi se stanjem u zdravstvu, a moj gost je predsjednik Hrvatske liječničke komore Krešimir Luetić. Dobrodošli. Dobar večer. Evo, puno je tema, imat ćemo vremena, ali za početak idemo s jednom današnjom pričom. Aktualna je, dakle, malo više od godinu dana nakon tragične smrti 9-godišnjeg Gabriela u Metkoviću, dolina Neretve još se bori za bolju zdravstvenu skrb, ali za istinu o tome čija je pogreška skrivila smrt dječaka. Jedan je građanin krenuo u protestni hod prema Zagrebu, a liječnica koju je stručni nadzor Hrvatske liječničke komore pokazalo se nepravedno optužio za propust, zahtjeva ispriku. Nakon godinu dana odlučio je ispuniti obećanje ministru Kujundžiću kako će pješke do Zagreba ako se zdravstvo doline Neretve ne unaprijedi, a tvrdi da se unaprijedilo nije. Konkretno ništa. Dobili smo samo one male CRP uređajiće i tu dobila je samo doktorca Ksenija Kale, pojedine ono ordinacije u domu zdravlja, hitna ga nema, u Metkoviću, jednostavno ništa. Put kaže nije isplanirao niti zna kako će ga financirati, ovisi o pomoći onih koji ga podržavaju. Na autobusnoj stanici djeca, tete, učitelji, profesori, ljudi mali koji nude spavanje, vozači usput koji nose sokove. Podržava ga 100% jer situacije ubi Bože i u zdravstvu i sve vidim u zadnje vrijeme šta se dešava i to, ali njega podržava ako mu treba kap krvi daću mu. Ravnatelj doma zdravlja tvrdi ipak se kreće. Uskoro stižu dvije nove pedijatrice, nabavljen je niz uređaja, krv se više na analizu ne šalje u Kaštar Sućurac. Stvari funkcioniraju normalno, radi se bez zastoja. Radimo na tome da zaposlimo stalno ljude, natječaji su otvoreni, u tom smislu i pregovaramo, kao i za jednog ginekologa koji nam nasušno fali već duže vrijeme. Liječnica koja je prva shvatila da nešto s Gabrielom nije u redu, iako je bila šesta koju su se roditelji obratili, kaže kako malog pomaka ipak ima. Napretka ima, ali nije dovoljno. Uvijek treba biti još veći napredak. Hrvatska liječnička komora optužila ju je za niz propusta, ali vještačenje Medicinskog fakulteta u Zagrebu oslobodilo ju je krivnje. Jako zamjeran Hrvatskoj liječničkoj komori, čiji sam član, čiji članarin uredno plaćan, da me toliko ponizila kao čovjeka. Taj nemoralni njihov čin, ja ga smatram nemoralnim, jedino mogu ne zaboraviti, pa nećem ni oprostiti, ali zahtijevam ispriku. Dok je čekala vještačenje, patila je, kaže, cijela obitelj. To sam dužna mome sinu i mojim roditeljima, da im se neko ispriča što su me gledali tužno mjesecima. I dok liječnica čeka ispriku, roditelji i javnost čekaju istinu, odnosno konačni zaključak DORH-a. Ivi je pak dosadilo čekati, pa ministru tvrdi sprema iznenađenje kada se domogne Zagreba. Hari Kočić, N1, Metković. Eto, to je današnja priča. Dakle, iz Metkovića u studiju je predsjednik Hrvatske liječničke komore Krešimir Luetić. Čuli ste doktoricu Kaleb. Nemoralnim činom je nazvala zaključak komore koji je nju optužio za propuste. Traži ispriku. Hoćete li joj se ispričati? Pa ja ću ponoviti ono što sam već više puta rekao. Komora je temeljem svojih ovlasti provela stručni nadzor nad radom liječnika involviranih u taj slučaj. Radi se o tome da je kod troje od 10 nadziranih liječnika utvrđen propust, određeni propusti u postupanju, u stručnom radu i da je časni sud komore zastao sa postupkom, dakle ne vodi se postupak aktivno, dok ne završe postupci pred nadležnim pravosudnim tijelima Republike Hrvatske. Ovdje u ovom slučaju se uključio i DORH, Državno odvjetništvo, i tek po završetku, po okončanju svih postupaka pred nadležnim pravosudnim tijelima, časni sud će nastaviti sa radom. Znači, nije vam relevantno ovo vještačenje Medicinskog fakulteta u Zagrebu koje doktoricu Kaleb oslobađa krivnje? Vještačenje osobno nisam vidio. Evo, iz medija čujemo neke izvatke o vještačenju. Međutim, ponovit ću, to je vještačenje koje je DORH dakle naložio, odnosno zatražio u kontekstu njegovog postupka pred dakle nadležnim institucijama. Znači, čekate dalje što će biti s DORH-om? Tako, čekamo pravorijek i stojimo iza našeg mišljenja koje smo donijeli prije godinu dana.
Vidjeli smo da se stanje nije puno popravilo. Eto, nešto kažu, malo je bolje, ali pedijatri dolaze iz Mostara, ginekologa još nema u Metkoviću, unutar Zlatnog sata i dalje se ne može doći ni u Split, ni u Dubrovnik, pa čak ni u Mostar gdje je uspostavljena neka suradnja za hitnu pomoć. Što poručiti stanovnicima Doline Neretve? Pa gledajte, takva situacija nije samo u Dolini Neretve. Ona je specifična jer je Metković najudaljeniji od bilo koje bolnice, najbliže bolnice, i specifičan je po tom, u tom smislu u Hrvatskoj. Međutim, nedostatak liječnika pogađa danas i Obrovac, nedostatak ginekologa i pedijatara pogađa jedan veliki centar Zadar. Dakle, mi imamo trenutno nekoliko kritičnih točaka u Hrvatskoj, a njih je sve više, u kontekstu nedostatka liječnika i zapravo nedostupnosti zdravstvene zaštite. O tome treba progovarati. Kada je riječ o Metkoviću, čuli smo brojne najave u zadnjih godinu dana o dnevnoj bolnici, o pomacima, ali evo i ovaj prilog nam zapravo govori da se malo toga učinilo do sad i da jednostavno možemo gledati dalje hoće li doći do konkretnih pomaka, jer stanovnici u takvim krajevima Hrvatske s pravom trebaju i traže i zahtijevaju dostupnu zdravstvenu zaštitu. Trenutno dio skrbi tamo pružaju kolege iz Mostara. Vjerojatno dio skrbi u toj regiji kao i u brojnim drugim županijama pružaju liječnici u mirovini. Preko 500 hrvatskih umirovljenih liječnika radi trenutno aktivno u zdravstvenom sustavu. Zamislite da njih 500 prestane raditi, dodatno bi se još zapravo unazadila zdravstvena zaštita i bila manje dostupna. Evo, sami ste rekli, nedostaje liječnika. Svjedoci smo da i dalje se iseljavaju, i dalje odlaze u zapadnoeuropske zemlje otkako smo ušli u Europsku uniju. Jednostavno, uvjeti su im bolji. Više od 800 liječnika se, ako se ne varam. Više od 850. Od 2013. iselilo. To se osjeti, evo sami ste rekli. Dakle, mi imamo neke županijske bolnice koje nemaju specijaliste. Tako je. Što pacijenti tu mogu uopće očekivati? Primjerice, pročelnik kirurgije Opće bolnice Varaždin Marko Hrebar danas u Večernjem listu kaže da zapravo na odlazak liječnika ne treba gledati negativno jer će pacijenti svi ipak dobiti ono što trebaju dobiti. Tu konkretnu izjavu nisam vidio. Kolega iz Varaždina vjerojatno misli na njihovu bolnicu. Tamo, koliko znam, na kirurgiji stanje je relativno dobro, tako da ako je neki kirurg otišao iz Varaždina, vrlo vjerojatno neće se osjetiti na razini dostupnosti zdravstvene zaštite i kirurške skrbi u Varaždinu. Međutim, podsjetit ću da jedna Koprivnica više nema urologa, da jedan Slavonski Brod nema pulmologa. Dakle, ne govorimo o smanjenom broju liječnika u tim bolnicama. Dakle, govorimo o tome da jednog specijaliste određene grane uopće više nema. Da citologa nema u čitavom nizu bolnica, da dječjih kirurga nedostaje u nekim bolnicama. Dakle, ono što sam već i rekao, funkcionalna integracija hrvatskih bolnica događa se tek kad i zadnji specijalist određene specijalnosti napusti bolnicu, pa je ona primorana potražiti pomoć od susjednih bolnica i na neki način se integrirati. Idemo na ove aktualne afere pa ćemo se vratiti na ove probleme u zdravstvu. Najprije, slučaj Srebrnjak, smjena direktora Nogala. Kako gledate na to? Iznenadila nas je smjena ravnatelja koji je 23 godine uspješno upravljao bolnicom Srebrnjak. U tom periodu bolnica je od jedne netoliko prepoznatljive zdravstvene ustanove postala i klinika medicinskog fakulteta, postala je prva akreditirana bolnica u Republici Hrvatskoj i postala je najpoznatija po tome da je dobila jedan projekt vrijedan 60 milijuna eura, jedinstven takve vrste u Europi. Dakle, iznenađuje smjena. Treba reći da vlasnik, odnosno osnivač, ima pravo postaviti i razriješiti upravu. U proceduru samog razrješenja ne mogu ulaziti jer je to pravno pitanje i pitanje za neke druge institucije. Međutim, mogu reći da u cijelom ovom nizu izjava događaja koje smo svjedočili zadnjih tjedana je došlo zbog, rekao bih, ishitrenih ili neodgovornih izjava pojedinaca do jedne zabrinutosti javnosti o tome što se događa u bolnici i je li zdravstvena usluga tamo za tu djecu, odnosno za djecu koja dolazi. Znači, izjave mislite? Pa gledajte, bilo je tu izjava o nadriliječništvu, bilo je izjava o upitnosti pružanja zdravstvene zaštite. Ali zdravstvena inspekcija je sve to odbacila. Dakle, utvrdili su da propusta nije bilo zbog kojih je navodno Nogalo smijenjen. Taj takozvani izvadak iz nalaza zdravstvene inspekcije koji je izašao u medije zapravo pozdravljamo i sami smo tvrdili da
vrlo odgovorno treba nastupati u ovom slučaju, jer gledajte, kad vi izjavite da se tamo odvija nadriliječništvo, kakvu poruku šaljete pacijentima, roditeljima te djece i s pravom zapravo ljudi gube povjerenje u zdravstveni sustav. Jer ako se u zdravstvenoj ustanovi provodi nadriliječništvo, to bi bio jedan nedopustiv čin za zdravstveni sustav. Mi smo kao komora tražili da se svi uključeni ponašaju odgovorno, da izjave temelje na doista stvarnom stanju. I ovdje još jednom želim zapravo izraziti i podršku stručnom radu liječnika. Nama se i stručni kolegi bolnice Srebrnjak obratio da ih na neki način zaštitimo i mi smo se, evo i u priopćenju prije 10 dana, o tome očitovali. No, kako gledate na ono što o tom slučaju izjavljuje ministar Kujundžić? On otvoreno, dakle, protivi se da iz europskih fondova ovih 60 milijuna eura ide Srebrnjaku za Centar za translacijsku medicinu. Traži da to ide u projekt Dječje bolnice u Blatu, koji je tek na papiru, zapravo tek projektna dokumentacija treba biti izrađena, i pritom to argumentira da će tamo biti puno više znanstvenika i specijalista nego u jednoj, kako on kaže, maloj bolnici. Mi možemo teoretizirati o raznim stvarima, što bi bilo idealno, što bi bilo najbolje. Međutim, koliko sam danas uspio pročitati ministrovu izjavu, on je rekao da je od dva zla izabrao manje. Kada je rekao da je imao situaciju ili podržati projekt ili ga ne podržati i nepovratno izgubiti tih 60 milijuna eura, on se ipak odlučio podržati. Ovdje treba podsjetiti javnost da je 2017. ministar podržao projekt i pisanu podršku ministarstva je Srebrnjak dobio. Ali nakon toga od Europske komisije tražio da preusmjeri taj novac u projekt Blato. Navodno je tražio da preusmjeri. Što baš ne ide tako lako sa europskim fondovima da se čisto prebaci, mislim. Koliko sam ja upoznat, to je vrlo komplicirana procedura, ali nekako mi se ne čini primjereno o projektu u zdravstvu govoriti kao manjem zlu. Dakle, ako je to projekt translacijske medicine jedinstven takve vrste u Europi, onda sigurno on nije zlo, pa bilo ono manje ili veće, on je nešto dobro, nešto što se treba realizirati i sigurno će doprinijeti kvalitetnijoj skrbi za djecu u Hrvatskoj. Mislite li da je sad ugrožen taj projekt nakon smjene Nogala, nakon ovakve intervencije ministra? Evo, Nogalo govori zapravo da projekt smeta i ljudima u gradu Zagrebu i u ministarstvu, jer je čist, radi se po europskim pravilima i ne može se tu okoristiti nitko. Pa evo, ravnatelj Nogalo očito ima neka saznanja ili na neki način razmišlja što se sve može desiti. Nadam se da projekt nije ugrožen, jer ponovit ću, to nije jedinstven projekt u Hrvatskoj tog tipa, to je jedinstven projekt u Europi. Translacijska medicina je zapravo spoj laboratorijske bazične medicine i kliničke medicine, mjesto gdje se od bazičnih istraživanja, znanstvenih istraživanja, novih znanstvenih spoznaja treba doći do konkretne primjene novih tehnologija, novih vrsta liječenja u kliničkoj medicini. To je taj translacijski centar. I takvog u Hrvatskoj za sad nema. Tako u Hrvatskoj nema. Da. Koliko znam, rijetki su gdje i u Europi. Da, zanimljivo. To je možda i trebalo objasniti. Dakle, integracija sve na jednom mjestu i znanstveno i liječenje pacijenata odmah. Tako je. Od bazične medicine, od novih istraživanja do primjene u kliničkoj praksi. E sad, što sama činjenica da se jedino, eto, Nogalo i Dječja bolnica Srebrnjak, da su se jedino oni sjetili prijaviti, napraviti projekt, dobiti europski novac pored svih drugih KBC-a u Hrvatskoj, pored ministarstva, govori zapravo o sustavu u zdravstvu, govori li, imamo li uopće zdravstvenu osmišljenu politiku? Pa to govori o jednoj inerciji upravljača u zdravstvu. Bila to središnje upravljanje, dakle na razini ministarstva, ili upravljanje na razini ustanova. Moramo naravno reći da su relativno česte promjene menadžmenta zdravstvenih ustanova. Dakle, da u Hrvatskoj svjedočimo tome da politika, kad govorimo o zdravstvenim ustanovama, vrlo često mijenja menadžment, odnosno one koji upravljaju bolnicama. To najčešće biva s promjenom vlasti, odnosno ovisno koja vlada nastupi, bilo na županijskoj ili na središnjoj razini. Kad se tako često mijenja uprava jedne bolnice, kad se mijenja ne samo ravnatelj, nego i cijeli njegov tim, onda možemo donekle reći da i objektivna okolnost bila zašto nije osmišljen i prije 10-15 godina apliciran predpristupni ili sad u zadnje vrijeme pristupni projekt, jer ako se uprave mijenjaju kao na traci, onda gdje je kontinuitet nekog projekta? Druga afera, slučaj Dijane Zadravec, koja ovih dana puni, dakle, medije, zamjenica ravnatelja KBC-a Sestre Milosrdnice,
Ušla je u verbalni i fizički sukob, navodno je napala kolegicu, o čemu postoje svjedoci u prosincu prošle godine. Nakon toga je upravno vijeće trebalo odlučiti o njezinoj smjeni, međutim događa se nešto drugo. Smijenjen je predsjednik upravnog vijeća i to na sjednici vlade. Ona ostaje. Navodno je zaštitio osobno premijer. Kako vi to komentirate? Ovdje komora nije izravno involvirana u ovaj slučaj. U svakom slučaju bilo kakvo nasilje neprihvatljivo. Dakle, dolazilo ono od zdravstvenog osoblja, liječnika ili nezdravstvenog osoblja, to nije način kako se trebaju ili mogu rješavati problemi. Ono što je doista važno primijetiti ovdje je da sama smjena predsjednika upravnog vijeća je vrlo neobična, čini se prilično ishitrena, a naravno da vlada može razriješiti ili imenovati upravno vijeće, to je u njenoj ovlasti i nekako se stječe dojam da je to povezano sa slučajem o kojem ste rekli. Pa kažem, djeluje politička intervencija, iako ministar tvrdi da je ta smjena pripremljena još prije mjesec dana zbog prilagodbe sa izmjenama Zakona o zdravstvenoj zaštiti, činjenica je da na toj sjednici vlade tog dana kao točka dnevnog reda došla samo smjena Slavka Oreškovića, dakle predsjednika upravnog vijeća Vinogradske, odnosno Sestara Milosrdnica, a druge ne. Što to vama govori o uplitanju politike izravno u upravljanje u zdravstvu? Pa gledajte, nije tajno da se politika upliće u upravljanje u zdravstvu. Znači, sva upravna vijeća, sve uprave bolnica postavlja osnivač. Ali ovdje se štiti osoba koja je bila u fizičkom sukobu? Ovdje, ako je to tako, ali evo, ministar objašnjava da se radi o nečem što je već planirao ranije i tako dalje. Međutim, kažem, tajming tog razrješenja na neki način zapravo govori da stječe se dojam da je povezan sa ovim slučajem. Danas je izašla i vijest da je još prije 6 godina, u listopadu 2013. 19 liječnika s radiologije uputilo dopis u kojoj se žale da je doktorica Zadravec nasilna, manipulativna, da prijeti zaposlenicima. Dakle, ovo nije prvi takav slučaj. Ipak opstaje na toj funkciji. Dakle, nije smijenjena ona, nego ravnatelj, predsjednik upravnog vijeća. Pa tek treba vidjeti zapravo epilog cijele ove priče, jer koliko shvaćam, upravno vijeće je promijenilo predsjednika, ali tema, odnosno ta točka dnevnog reda će doći na red na svakako na sjednici koja će predstojati. Ali kažem, komora ovdje nije involvirana ni na koji način, ni taj slučaj iz 2013. zapravo nije bio upućen komori, nego koliko shvaćam tadašnjoj upravi KBC-a Sestre Milosrdnice. Da. Dobro, idemo na samo zdravstvo, evo prigodno prehlađen. Vodim emisiju o stanju zdravstva, pa se ispričavam gledateljima na povremenom kašlju. Problemi se gomilaju desetljećima i naravno uvijek svaki novi ministar je dežurni Pedro, kriv je što nešto ne poduzima, ali zapravo izostaje uvijek ona ključna neka velika reforma koja bi uistinu prodrmala taj sustav. Kako bi vi ocijenili ove 3 godine mandata ministra Kujundžića, što je napravio, što je propustio napraviti? Pa evo, ne bi ocjenjivao ocjenom, rekao bih opisno u jednoj rečenici: dosta najava, dosta riječi, ali malo djela. Tako barem mi u komori gledamo na ovaj mandat. Ima još zadnjih evo manje od godinu dana, pa možda će nas sve skupa demantirati, određena djela provesti. Međutim, vratio bih se na ono što ste rekli uvodno. Svaki ministar najavljuje reformu, svaki ministar dolazi sa nekim idejama. Nama u zdravstvu nedostaje kontinuitet. Mi smo imali 10, možda i više ministara zdravstva u ovih 25-30 godina. Međutim, kontinuiteta je vrlo malo. Pa čak i kad probamo kontinuitet strukturirati, staviti ga u jedan dokument. Imali smo recimo dokument Strategija zdravstva 2012-2020. Sad smo na kraju tog dokumenta i kad pogledate taj dokument od 400 i nešto stranica, on zapravo ostaje većim dijelom mrtvo slovo na papiru. Dakle, probali smo i strukturirano sa usvajanjem određenih akata, dokumenata, ne ide ni tako. U čemu je problem? Je li problem i u otporu samih ljudi u sustavu? Problem je u otporu ljudi u sustavu manji. Problem je ono što mislim na razini lokalne i dnevne politike. Jer čak, evo, podsjetit ću jedan primjer. Mi smo 2014, dakle prije 6 godina, Hrvatska država usvojila je u Saboru takozvani master plan, nacionalni plan razvoja bolnica, bolničkog sustava. 6 godina je prošlo od tada i podsjetit ću da je tad taj plan usvojen bez jednog glasa protiv. Dakle, govorimo o svojevrsnom konsenzusu. Nisu svi bili za, ali tadašnja oporba, danas vladajuća stranka, bila je suzdržana i taj je prošao bez glasa protiv master plan. Međutim, nije se ništa
dogodilo na terenu, on se nije implementirao. Što nam to govori? Zašto se takve stvari ne provode? Dakle, po mojem mišljenju, radi se o strahu političara da će određeni potezi donijeti negativne poene, bilo na dnevnoj razini, mjesečnoj razini, u nekakvom istraživanju javnog mnijenja, i radi se o otporima na lokalnoj razini. Lokalni političari smatraju da su bolnice, bolnički sustav, zdravstvene ustanove ono gdje oni, ako bi došlo do određenih integracija, preraspodjele djelatnosti između bolnica, kojih ima priličan broj u Hrvatskoj, da bi se zapravo to očitovalo negativno na njihovom biračkom rezultatu, na njihovom izbornom rezultatu, i da bi izgubili određene poene. Ako imate otpor na lokalnoj razini od strane politike, a ona treba provesti kroz svoje upravljačke mehanizme na zdravstvenim ustanovama, ako imate bojazan na razini dnevne politike, onda sve od ovih dokumenata zapravo pada u vodu. Ali imamo jedan primjer, recimo jedne slične države, Danske, koja je uspjela provesti racionalizaciju bolničkog sustava, ali znate šta je prije napravila? Najprije dogovorio se konsenzus najvećih političkih opcija oko dvije stvari. Oko reforme regionalnog ustroja zemlje i onda nakon toga reforme bolničkog sustava. To kod nas zvuči kao nemoguća misija. Da to traje 8 godina, konsenzus. Mm-hmm. I onda su uspjeli to provesti. Kod nas, evo, vi ste rekli za sad nemoguća misija, možda jednog trenutka i to postane realno. Ali evo imam primjer bivše finske vlade koja je doduše mjesec dana prije isteka mandata kolektivno podnijela ostavku zato što nije uspjela provesti zdravstvenu reformu. Kod nas čak ni ministar ne podnosi ostavku, kamoli cijela vlada. Nastavit ćemo razgovor o stanju u zdravstvu. Idemo na kratak predah, poštovani gledatelji, pa se vraćamo u Pressing. Gost Pressinga je predsjednik Hrvatske liječničke komore Krešimir Lujetić. Što će biti s ovim dugom liječnicima za prekovremene sate? Tu je Vrhovni sud dao za pravo liječnicima. Treba se sada dogovoriti s ministarstvom. Pa da, podsjetit ću samo da se radi o pogrešnom obračunu prekovremenih sati na način da su prekovremeni sati plaćani liječnicima bez onih dodataka koji inače imaju u redovnom radu. Pa ispada da do 4 sata je liječnik plaćen po jednoj tarifi, a nakon 4 sata sve one sate do sutradan ujutro kad je dežuran po jednoj sasvim drugoj tarifi. On više nije subspecijalist, nije doktor znanosti, nema dodatak na odgovornost i zdravlje. Operacija počne u 3, u 4 sata se mijenja obračun, a operacija traje do 6 ili 7. Dakle, to je na jednoj pojednostavljenom primjeru. Pravosuđe ovdje dalo svoj pravorijek. Vrhovni sud je najviša sudska instanca u Hrvatskoj. Reklo je da je to pogrešno obračunato i da treba liječnicima vratiti dug. Jer radi se o koliki dug? Milijardu i pol kuna se spominje čak. Pa mislim da je to preuveličena brojka, da se po našim procjenama kreće negdje 700-800 milijuna kuna. Mislim da treba reći da pola od tog duga će se odmah vratiti nazad državi. Dakle, to je bruto iznos. Da, dakle, pola od toga će se odmah vratiti kroz porez i ostala davanja državi, a od onog što se neto isplati, veći dio će kroz PDV također se vratiti. Dakle, ne govorimo ovdje o nekakvom potresu državnih financija, jednom nestabilnosti sustava koji će izazvati. Ali ono što je bitno ovdje reći, ponovili smo već i ranije, da mi sudsku praksu smo imali prilično razrađenu i etabliranu već prije 2 godine, da je ministarstvo i ministar zdravstva već tada upoznat bio sa sudskom praksom i da smo predlagali krovne institucije, u prvom redu sindikat koji se bavi radnim pravama, ali i ostale institucije liječničke, da se ne treba ići dalje u te procese, da imamo sudsku praksu koja je potvrđena na više županijskih sudova i da treba jednostavno promijeniti tu odredbu, priznati dug i kroz nagodbu ga liječnicima platiti kroz, ne znam, 6 ili 12 rata. Da se to napravilo tada, izbjegli bi 2 godine zadnje duga, izbjegli bi sve sudske dakle troškove suda, odvjetnika i taj dug bi bio znatno manji. Ali što će sada biti? Kako će se to riješiti? Pa znate šta se sad interesantno događa? U 12. mjesecu je bila odluka Vrhovnog suda prije koji dan isplaćena je plaća za taj 12. mjesec, znači gotovo evo, mjesec dana nakon odluke Vrhovnog suda, isplaćuje se dalje po starom, odnosno pogrešno, odnosno umanjeno i dalje se gomila dug. Pa ministar je najavio pregovore sa sindikatom i s komorom, je li, ali pa evo, gdje je zapelo? Jučer je, čini mi se, u Saboru postavljeno pitanje i premijeru o tome. Premijer je rekao da ih je ministar izvijestio o tom problemu i da daljnjih aktivnosti po tom pitanju nije bilo. Što znači što?
Ja se isto pitam problem što znači... Problem gurnut po tepih? Pa nadam se da se ne ide sa onim sistemom, s onom kraticom not in my election year, dakle ne u moje vrijeme, jel, da neki drugi mandat neko rješava. Mislim da ovdje vrlo jasno svima da liječnicima treba vratiti dug, a o tome na koji način vratiti se treba razgovarati sa predstavnicima Hrvatskog liječničkog sindikata, sa predstavnicima liječnika, ali onaj dio duga koji je već utužen, on je nesporan, dakle presuđen je i liječnici će ili putem nagodbe, odnosno putem mirne isplate ili putem ovrha taj presuđeni novac dobiti. Zdravstveni sustav treba brzo reagirati jer ima veliki broj liječnika koji još uopće nije tužio i preventivno treba ljudima ponuditi nagodbe koje trebaju biti apsolutno fair, odnosno trebaju uzeti u obzir sav dug i izbjeći nove sudske procese. Ako imamo 4000, pa ne treba još 4000 sudskih procesa. Ili treba. Vi ste zato tražili zakon o plaćama liječnika, ali čini se da ni od toga za sad nema ništa. Što ste htjeli postići s tim zakonom? Zašto poseban zakon? Spominjali ste suce kao primjer. Da, tu nije samo vezano za ove prekovremene sate. Podsjetit ću da liječnici trenutno po hrvatskim zakonima nemaju pravo pregovora o svojim radnim pravima i plaćama. Znači, kad se u sobi pregovara o kolektivnom ugovoru o zdravstvu, tu nema predstavnika liječnika. Za liječnička prava, za liječničke plaće, za liječničke obveze u kontekstu kolektivnog ugovora pregovaraju druge profesije. Po tome smo jedinstveni u Europi. To je taj problem reprezentativnosti Tako sindikata. Je. To je problem reprezentativnosti. Netko je rekao da kad bi postao liječnički sindikat s 5000 članova, da bi bio reprezentativan. Faktograf je to izračunao. Pa mislim da je malo više od 5000, ali tu treba uzeti u obzir... Mislim, je li problem u samoj organizaciji onda liječnika? Ne, dakle, da bi liječnički sindikat bio reprezentativan, on bi trebao imati visok postotak zastupljenosti svih zaposlenih liječnika u sustavu. Nijedan sindikat u nijednom sustavu ne okuplja veliki broj djelatnika. Jedan dio je u sindikatu, jedan dio nije. Ovdje govorimo o tome da bi se vratila reprezentativnost, ali šta bi, kad bi teoretski bio reprezentativan sindikat, on bi sjedio za stolom, bio bi dio pregovaračkog tima, ali u kontekstu potpisa opet bi bio nadglasan drugim sindikatima. Znači, mi smo imali situaciju kad je liječnički sindikat bio reprezentativan, bila je 2013. i donesen je kolektivni ugovor, tada je bio ministar Rajko Ostojić, kojeg liječnički sindikat nije potpisao, druga dva sindikata su ga potpisali, on je vrijedio. Znači, mi tražimo zakon zbog više stvari. Jedna je reprezentativnost, odnosno samostalno pregovaranje o svojim radnim pravima. To imaju svi liječnici u razvijenim europskim zemljama. Druga stvar je da se kroz taj zakon može o zakonu trenutno raditi. Ja ću podsjetiti i vas i javnost da trenutno liječnici koji ostvaruju više od 180 prekovremenih sati godišnje rade protuzakonito. Da, zakon... mnogi završaju na sudovima, jel? Tako je, završaju na sud. Pa gledajte taj apsurd da vi svojim prekovremenim radom održavate sustav, radite 500, 600 i po 1000 sati godišnje i zbog toga dobijete poziv na prekršajni sud i tamo još budete kažnjeni. Znači, jedan apsurdni sustav... Ima li primjera stvarno da je netko i kažnjen zbog prekovremenog rada? Apsolutno. Kako, novčano? Da, novčana kazna. Imamo niz primjera u Osijeku, 10 kolega. Gledajte, to je presuda, kriv je. Dakle, Republika Hrvatska iskazuje presudu da je kriv, taj, i iskazuje mu kaznu, novčanu. Ali nije on samostalno odlučio prekovremeno raditi? Gledajte, to su najčešće voditelji odjela da. Koji budu kažnjeni, koji sami naravno rade prekovremeno i njihovi kolege, jer nema ko drugi. Pa mislim, mi moramo biti jasni, ne rade kolege prekovremeno zato što im se radi prekovremeno, nego zato što nema tko drugi raditi. Spominjete, želimo... 3 milijuna prekovremenih sati godišnje. Da, 3 milijuna prekovremenih sati. I trend je rasta, samo u mandatu ministra Kujundžića broj prekovremenih sati liječnika porastao za 15% u ove 3 godine. Znači, trend prekovremenih sati odrađenih od strane liječnika raste. Pa kako onda riješiti problem nedostatka liječnika kad dok jedni odlaze, drugi rade prekovremeno, očito ih nedostaje u sustavu? Zakon o plaćama... Da li itko osmišljava kako popuniti? Da li uvozom? Imamo jedan podatak koji je vrlo zabrinjavajući. U ovoj godini više od 60, znači ne u 2020, u 2019. Dakle, više od 60 kolega koji su završili studije medicine su istog trena kad su uzeli papire u liječničkoj komori, podigli papire i za odlazak u inozemstvo. Dakle, nisu niti dali šansu hrvatskom zdravstvenom sustavu da ih primi, da rade u njemu, da vide godinu, dvije kako je tu raditi, da se eventualno odliče za specijalizaciju, nego su uzeli i tu bilježimo eksponencijalni rast. Dakle, 2018. 30, 2017. manje od 10, 2019. više od 60.
eksponencijalni rast. Što nam to govori? Govori da mladi kolege, to su ovi koji bi trebali zanoviti sustav, povećati broj liječnika, zamijeniti ove umirovljene liječnike, ovih 503 koji trenutno rade u sustavu. Pa i ovi koji sad bez stažiranja već preuzimaju ordinacije. Ja? Tako je. Da ti kolege ne vide uopće perspektivu u hrvatskom zdravstvenom sustavu. Jer ako vi gledate situaciju da kolega koji je 20 godina stariji od vas, dežura, radi 800 sati preko vremena godišnje, da za svoj rad treba, za svoju plaću treba tužiti bolnicu da dobije svoju plaću isplaćenu i da o njegovim radnim pravima odlučuje neka druga profesija, onda vi kažete hoću li ili neću raditi u ovom sustavu. Dio kolega, njih 60 i nešto, je reklo neću i otišlo odmah van. Znači, mi kroz ovaj zakon o plaćama i radnom vremenu koji tražimo, on nije samo legalizacija trenutnog rada liječnika, kažem, protuzakoniti, treba ga kroz jedan akt legalizirati, nego i poruka mladim kolegama, ostanite u Hrvatskoj, vas se uvažava kroz jedan poseban zakon, kao što recimo imaju suci, već 25 godina, to niko ne problematizira, uvažava se, ostanite u Hrvatskoj. Poruka kolegama srednje generacije, nemojte razmišljati o odlasku van, uredit će se sustav, nećete završavati na sudu, nećete morati tužiti bolnicu da dođete u svoje plaće, imat ćete svoj zakon koji će to urediti. I treća stvar, takav zakon bi pomogao hrvatskom zdravstvenom sustavu. Primjerice, imate situaciju danas u Obrovcu, nema liječnika, Dom zdravlja Zadar ne može privući liječnika jer su plaće definirane takve kakve jesu. Kad bi imali zakon o plaćama liječnika kao što ima zakon o plaćama sudaca, tamo stoji jedna odredba, ako se na dva natječaja niko ne radi, niko ne javi na jedan sud, vi možete ponuditi plaću, ministar određuje plaću veću za 50%. Kad bi takva odredba bila u zakonu o plaćama liječnika, 50 ili 100% čak veća plaća tamo gdje nema nikoga, vi bi mogli bolje urediti sustav. Dakle, mi nudimo i tražimo i ima jedan pomak. Imamo evo na neki način i novu informaciju. Jučer je u Hrvatsku liječničku komoru i sindikat i zbor došao dopis iz ministarstva da se imenuje predstavnika radi formiranja radne skupine za izradu ovog zakona. Dakle, još jedan pomak, još jedan korak u našim naporima i u narednim danima očekujemo odluku o imenovanju radne skupine, ali nadam se da ta radna skupina neće biti još jedna u nizu radnih skupina koje rade godinama, a zapravo ne završe rad. Mi ćemo već na prvom sastanku inzistirati na sadržaju i na rokovima. Koliki je problem korupcija u zdravstvu? U cijelom društvu postoji, ali često se ističe u zdravstvu. Evo, nedavno je predsjednica Republike to spomenula kao primjer. Doduše, spomenula je buket cvijeća, bombonjeru, kavu, što baš i nije korupcija. To je više nekakva nagrada, poklon. Ali imali smo primjer, imali smo ono kardiokirurga iz Splita gdje je pacijent umro jer je tražio novac. Ovdje dobro ste temu otvorili. Korupcija je neprihvatljiv način ponašanja. Koruptivno ponašanje se ne može pravdati ničim. Dakle, nema nekakve plaće ili malog primanja ili niske plaće kojim ćete vi reći da ima pravo zašto je čovjek korumpiran. Korupcija je nedopustiva na bilo kojoj razini, a pogotovo u zdravstvu gdje narušava povjerenje između pacijenta i liječnika i povjerenje u sustav. Ali kad govorite o izjavi predsjednice, ona je neprihvatljiva, ona je neprimjerena i ona potiče stereotip i predrasudu o tome da je korupcija u zdravstvu najveći problem u Hrvatskoj, da je to korupcija koju treba prvo iskorijeniti ili da nam ona predstavlja ključni problem. Upravo, evo, ovih dana smo se i zainteresirali, pogledali statistiku. Percepcija korupcije, zdravstvo uopće nije u prvih pet. Kad govorimo o percepciji korupcije u Hrvatskoj, tu su vam političke stranke, tu su vam pravosuđe, tu su, dakle, spominje se i policija. Međutim, zdravstva nema niti u prvih pet. Dapače, kaže podatak o Transparency Internationala, 65% ljudi u Hrvatskoj u jednoj godini bilo je kod liječnika ili u bolnici, a od tih 65%, 95% tvrdi da nisu imali nikakvu potrebu ili traženje bilo kakvog dara za obavljenu uslugu. To čak naprotiv govori da zdravstveni sustav funkcionira sa malom, niskom razinom korupcije, a naravno da ima primjera koji su za svaku osudu, vi ste spomenuli jedan. Imamo drugi problem, a to je duge liste čekanja, nedostupnost pregleda. Iako je ministar postavio te prioritete ako se sumnja na maligne bolesti, međutim za ove druge se čeka abnormalno dugo, pa evo primjerice u Zagrebu za magnet se zna čekati po 2 godine na Rebru. Pa evo, tu nekakve najave zadnjih mjesec dana smo čuli i od HZZO-a i od ministarstva. Spominjao se i semafor gdje će se kroz boje u sustavu vidjeti ko je prioritetan, ko je manje prioritetan, ali preduvjet upravljanja listama čekanja. Inače, liste čekanja ima svaki zdravstveni sustav. I najnapredniji zdravstveni sustav imaju liste čekanja i one su
rekao bih, nešto normalno. Nije svaka pretraga hitna, jer bi onda imali samo hitne službe. Upravljanje listama čekanja traži jedan napor, traži detaljnu pripremu, a temelj za adekvatno upravljanje je informatizacija cijelog sustava. Vi trenutno u Hrvatskoj, trenutno u Zagrebu možete prošetati od istoka do zapada i u 5 bolnica se naručiti za magnetsku rezonancu. Da. To dovoljno govori o tome da sustav još nije postavljen na onoj razini koji treba. Informatiziranost je samo jedan problem. Imate drugu stvar. Nama se na listama čekanja brkaju određeni pojmovi. Tu su i liste želja. Jer ako vi želite operirati primjerice kataraktu, vi ćete dobiti termin u Zagrebačkoj bolnici gdje imate najprije, ili u nekoj okolici Zagreba gdje ima najprije termin. Ali ako vi želite operirati mrenu, kataraktu, u jednoj bolnici kod jednog profesora, dakle ciljano idete tamo, onda to nije lista čekanja, to je lista želja. Vi ne tražite uslugu što prije, kao nego tako, tražite konkretno. Imate onda brkanje određenih pojmova gdje se kontrolni prvi pregledi vode na istoj listi i tako dalje. Listama čekanja treba se posvetiti, treba zapravo... Ali udruga pacijenata upozorava zapravo da tako neopravdano duge liste čekanja pogoduju privatizaciji zdravstva, jer kao što sam rekao u najavi emisije, onaj tko ima novca kad vidi da mu je termin, ne znam, za godinu ili godinu i pol, otiće i platit će u privatnoj poliklinici. Oni koji nemaju druge nego čekati. Koliki je problem da se zapravo možda i svjesno preusmjerava pacijente u privatne klinike? Ako to čini neko svjesno, onda čini onaj koji ne želi kvalitetno upravljati listama čekanja. Znači, zna se ko vodi hrvatski zdravstveni sustav, ko upravlja listama čekanja. Nije na svakoj bolnici da pojedinačno rješava svoju listu, jer vi u Zagrebu imate 5 velikih bolnica. Ako jedna i riješi svoje liste, svi pacijenti iz ovih drugih će doći u ovu bolnicu gdje se, recimo, brže obavljaju pretrage ili procedure. Znači, njih treba rješavati na razini središnje administracije. 3 godine traje ovaj mandat. Evo, najave su o tom nekakvom modelu semafora. Nisam još vidio konkretno... Što bi model semafora bio? Pa evo, ravnatelj HZZO je objašnjavao da će se informatički umrežiti sve bolnice koje imaju isti informatički sustav. Tu još imamo jedan problem da su različiti informatički sustavi u različitim bolnicama, ali gledajte, to ne može biti izlika. Danas, 2020. vi možete spojiti bilo kakve aplikacije, informatičke sustave. Znači, treba se posvetiti tome i raditi na tome. Informatiziranost je imala jedan brži tempo do prije 3-4 godine. Zadnjih 2-3 godine gubimo na neki način tempo u toj informatiziranosti, a mislim da upravljači u sustavu ne razumiju da je to ključna stvar, pogotovo u kontekstu listi čekanja. Je li problem miješanje privatne i javne liječničke prakse? Dakle, mnogi liječnici rade prije podne u državnoj bolnici, onda poslije podne u svojoj ili nečijoj privatnoj klinici? Odgovorno tvrdim da to nije problem. Dapače, to je uobičajen način rada liječnika u cijeloj Europi. U Austriji 60% liječnika radi i u bolnici i privatno. U nekim zemljama je čak postotak taj još veći. Znači, kad govorimo o dvojnoj praksi, to je termin koji se treba upotrijebiti kad se radi o liječnicima, on čak doprinosi smanjenju liste čekanja, jer dio pacijenata će se preusmjeriti u privatnu zdravstvenu ustanovu, osloboditi mjesta u javnom zdravstvu. Drugi nekakav benefit za sustav je da potičete izvrsnost na taj način. Čovjek mora izgraditi ime u javnom zdravstvenom sustavu da bi ga neko uopće tražio privatno. Dakle, morate izgraditi ime, na neki način postati prepoznatljiv. Isto tako... Postoje li onda njegove usluge u javnom zdravstvu manje dostupne? Jer će možda pacijente preusmjeravati u svoju privatnu kliniku? To nikako ne bi smio. Dakle, svaki kolega koji eventualno to čini etički prekršaj i to eklatantan, i ako neko ima saznanja za tako nešto, treba to prijaviti. To je nedopustivo. Čovjek treba odraditi svoje radno vrijeme, bilo to puno ili u dijelu radnog vremena u javnom zdravstvu, i otići raditi u privatnu ustanovu. To je potpuno uobičajeno. Što sa dugom veledrogerijama? Dakle, bolnice imaju ogroman dug. Nijedna u roku od 2 mjeseca, u 60 dana zakonskom roku, ne plaća te dugove. Vidjeli smo da je dug bio 3,5 milijarde kuna, onda je malo uletio HZZO. No, taj problem nije riješen, to je problem koji se stvarno iz godine u godinu vuče i samo povećava. Vi kad pogledate naslove novina zadnjih 20 godina, imat ćete iste naslove. Jel? Točno to. Dug u zdravstvu, 3, 5, 7, 8 milijardi, ovisno, pa se sanira, pa se rade takozvane pseudosanacije. Jedan dugi niz godina bila je to pseudosanacija, jer zdravstvo nisu doznačivana sva sredstva koje trebaju po zakonima. Znate ono da je država se kroz zakone obvezala, Zakon o obveznom zdravstvenom osiguranju, da doznačivati određena sredstva HZZO-u.
To je sad na najmanjoj razini do sada. Dakle, sad taj dug koji ostaje sporan, koji se ne doznačuje negdje oko milijardu, ali treba reći da je trenutno ove godine predviđeno gotovo 27 milijardi za zdravstveni sustav. To je predviđeno ove godine i to je najveći iznos do sada. Isto tako, točno je da je dug veledrogerijama i kompletan dug veći no ikad. Mi imamo dug trenutno na razini preko 8 milijardi, a dospjeli je negdje oko 4 milijarde. Više stvari utjecalo na to. Po meni najviše imamo porast, odnosno ne, to je javni podatak, porast u posebno skupim lijekovima, gdje je to sad već bliže se prema 2 milijarde ide. I naravno, plaće su rasle i također zadržavamo jednak broj ustanova. Dakle, mi nismo racionalizirali sustav na način da se smanjuje broj ustanova, broj uprava. Evo, samo jedan primjer. Ličko-senjska županija ima 35 liječnika u primarnoj zdravstvenoj zaštiti. A na tih 35 ima 5 domova zdravlja. 5 uprava, 5 ravnatelja, 5 administracije. Na 35 liječnika imate 5 domova zdravlja. Fascinantan je podatak da 90% bolnica svoja financijska sredstva troši isključivo na plaće i lijekove. Dakle, nikakvo ulaganje. Tako je. Znači, sustav... I onda imamo humanitarne akcije za neke aparate. Da. Sustav nije postavljen na zdravijim financijskim temeljima i kao takav on će svake godine producirati dug. Financije treba vrlo jednostavno, ili se povećava prihod ili se smanjuje rashod. Mi trebamo, mislim, djelovati na oba načina. Racionalizacija se može postići na razini kupovanja, recimo, ovih posebno skupih lijekova. Hrvatska ih kupuje samostalno. Zašto se Hrvatska ne bi udružila sa 6-7 sličnih zemalja, srednjeeuropskih, i kupila zajedno posebno skupe lijekove koji su, dakle, za pojedine pacijente vrlo specifični. To je tipa Spinraza oko koje se dugo vodila bitka da uopće se kupuje. Ali ima i drugih onkoloških lijekova, ali ako ih vi kupujete za 10, 15 ili 20 pacijenata ili ako ih kupujete za 500, onda sigurno nije cijena ista. Tu je jedan primjer racionalizacije. Također, broj nezdravstvenog osoblja u zdravstvenim ustanovama, u hrvatskim zdravstvenim ustanovama je viši no u Europi. On se kreće negdje preko 30%, a do 20% je maksimum koji bi trebao imati. Znači, mi imamo zapošljavanje nezdravstvenog osoblja koje opterećuje sustav i imamo, evo, neracionalnosti u javnoj nabavi i u nabavi lijekova. Što je dobro u hrvatskom zdravstvu? Mislim, vidimo povremeno dobre vijesti, ne znamo, uspješnoj operaciji, transplantaciji, spašeno dijete iz druge države. Što biste vi izdvojili kao pozitivne primjere, da ne govorimo samo o ovim negativnim? Najbolja komponenta hrvatskog zdravstva, najkvalitetnija su ljudski resursi. Apsolutno i odgovorno tvrdim, ne samo liječnici, nego i medicinske sestre, zdravstveno osoblje i druge kategorije. Dakle, to su ljudi koji svojim znanjem, vještinama, entuzijazmom pomiču granice, koji donose kvalitetu zdravstvene zaštite. Hrvatski zdravstveni sustav poznato je i u financijskoj i u infrastrukturnoj krizi, u konačnici i u organizacijskoj, upravljačkoj, ali ljudski resursi, kadrovi, oni su najkvalitetnija komponenta. Pa evo, neki dan mogli smo vidjeti i da smo ponovno prvi u transplantaciji jetre, da smo drugi u transplantaciji srca. Dakle, perjanica kliničke medicine, transplantacija, tu se možemo... Imali smo operaciju sijamskih blizanaca, imamo vrhunske rezultate, a ko ih postiže? Vrhunski stručnjaci. U ovakvom sustavu koji je pun poteškoća i slabosti. Neki dan sam vidio i jednu dobru vijest, dakle, CT pretrage za otkrivanje ranog raka pluća. Koliko su zapravo te kampanje pomogle, osvijestile pacijente da idu na preventivne preglede? Bilježite li tu ikakve statistike koje ohrabruju ili smo i dalje prvaci u Europi po smrtnosti od karcinoma i od srčanih bolesti? U Hrvatskoj se i dalje najviše umire od kardiovaskularnih bolesti. 50% svih smrti je od srčano-krvožilnih bolesti. Negdje iznad 25%, 30% su maligne bolesti. Bilježe se pomaci, ali i dalje kad gledamo, kad se uspoređujemo sa europskim zemljama, ne možemo se pohvaliti da smo došli u gornju polovicu. Dapače, u određenim vrstama karcinoma Hrvatska je i dalje pri dnu. Svaki pomak je vrijedan, treba inzistirati dalje na nacionalnim programima i objašnjavati ljudima. Recimo, solidan odaziv je na probir za rak dojke, solidan je i za karcinom grlića maternice,
i dalje nije dobar odaziv na karcinom debelog crijeva, a on je drugi najčešći karcinom i kod muškaraca i kod žena. I vidjet ćemo sad kako će ići kod raka pluća, koji je vrlo čest karcinom u našem društvu, u kojem je pušenje i dalje u jednom vrlo visokom postotku zastupljeno, čak i kod mladih generacija. Recimo, kad gledamo zapadnu Europu, kad gledamo zapadni svijet, mlađe generacije tamo ne puše, kod nas i dalje pušenje biva problem. Kod nas je to još uvijek popularno. Kako onda gledate na onu ideju koja nije baš prošla ministra Kujundžića da se rupe u zdravstvu pokrpaju poskupljenjem alkohola, cigareta i ne znam, mobilne telefonije? Tu treba razlikovati. Naravno, cigarete i mobilna telefonija su dva različita svijeta, rekao bih. Međutim, ne bi se pokrpale rupe, ali poskupljenjem cigareta sigurno bi se smanjio broj pušača. Treba naravno odvagnuti koliko poskupljenje, jer kad bi se išlo sa nekakvim ekstremnim poskupljenjem, onda bi naravno siva ekonomija porasla i šverc cigareta bi vjerojatno zauzeo više mjesta. Ali manja dostupnost cigareta i alkohola sigurno će utjecati na manju konzumaciju. Dobro, kod nas se ni zakoni ne provode. Pokušalo se zabraniti pušenje u kafićima, pa ništa. Koliko je trajalo? Da, 3 mjeseca, tako mislim, negdje, otprilike. Da. Recimo, u nekim zemljama je to postalo potpuno uobičajeno. Da, pa u Europi, nama bliskim zemljama. U Sloveniji da se ode, to je gotovo nemoguće. Kod nas u restoranima u redu je zabranjeno, ali ovo drugo. Evo, kako se uspjelo u restoranima, to je do prije 10 godina bilo isto, onako znanstvena fantastika. Da, ali uspjelo se. Pred kraj emisije htio bih vas pitati kako gledate na prigovor savjesti liječnika, pogotovo kad je riječ o obavljanju pobačaja. Tu imamo prakse da u nekim bolnicama se uopće ne obavljaju. Pa gledajte, prigovor savjesti je zakonska kategorija i njega treba očuvati. Prigovor savjesti ima veći broj gotovo sve europske zemlje. Njega ne treba nužno vezati sa nedostupnosti zdravstvenih usluga. Znači, naravno da zdravstvene usluge i pobačaj i druge neke usluge trebaju biti dostupne, a isto tako liječnicima i drugim zdravstvenim radnicima treba omogućiti da iskažu prigovor savjesti. Mislim da te dvije kategorije nisu nužno sukobljene, jer ako u nekoj bolnici nema liječnika koji obavlja pobačaj, ta bolnica je dužna uspostaviti suradnju sa drugom ustanovom koja to omogućava. Mi imamo dosta veliki broj bolnica i to ne bi trebao biti problem. Kako gledate na to da je ova vlada zapravo stavila pod tepih problem zakona o pobačaju kojeg je morala donijeti po odluci Ustavnog suda, pa je taj rok prekršila i sigurno ga neće u ovom mandatu donijeti, hoće li neka druga, vidjet ćemo. Pa to je očito politička odluka, ja ju tako tumačim, a evo to nam govori koliko se poštuju odluke sudova. Ja. Kakav bi trebali imati zakon o pobačaju prema vašem mišljenju? Je li ovaj aktualni dobar, trebali kao što neki traže biti restriktivni ili trebali, kao što neki drugi tvrde, biti zapravo besplatan? Komora nije uključena u radnu skupinu. Tamo su imenovani stručnjaci koje imenovao ministar zdravstva. Nisu iz pozicije liječničke komore traženi ni savjeti, ni preporuke, ni stručnjaci. Tako da nisam vidio nacrt prijedloga zakona. Stvarno se ne bi mogao izjasniti po tom pitanju. Ali zakon kakav imamo, trenutno treba poštivati. A zašto nisu donijeli zakon koji je sud rekao da treba, treba pitati vladu i nadležne. Na kraju, evo, dosta je bure bilo oko izbora u Hrvatskoj liječničkoj komori proteklog svibnja. Optuživali su vas da ste manipulirali u komori sa tim karticama, registracijom, no jučer je Agencija za zaštitu osobnih podataka objavila zaključke nadzora i odbacila to. Tako je. Kako to doživljavate, kao osobnu neku satisfakciju ili... Pa ne, ja to doživljavam kao potvrdu institucije koja je kvalitetno provela izbore unutar sebe. Dakle, i tad smo tvrdili da su sve te optužbe neutemeljene. Osobno sam tvrdio da se radi o, rekao bih, protukandidatima koji nisu znali prihvatiti poraz na izborima, a ovo mišljenje AZOP-a, odnosno Agencije za zaštitu osobnih podataka, jasno daje do znanja da su izbori bili provedeni u skladu sa pravilima i da nikakvih manipulacija nije bilo. Neko očekivanje od vlade u ovoj godini kad je riječ o zdravstvu, što biste poželjeli kao novogodišnju želju? Zakon o plaćama i radnom vremenu liječnika. To je ono na čemu inzistiramo. U konačnici provodimo i akciju Hoću raditi zakonito, o kojoj možemo progovoriti i sljedeći put ako bude prilike. Liječnici su pozvani potpisati izjave o uskrati rada duže od 48 sati, uskladiti svoj rad sa trenutnim zakonom, a vlada treba prepoznati potrebu donošenja novog zakona. Hvala najljepša na gostovanju. Bio je ovo predsjednik Hrvatske liječničke komore Krešimir Luetić. Hvala vama. Poštovani gledatelji, toliko za večeras u Presingu. Ostanite dalje uz program N1 televizije. Doviđenja.